Dakle, deratifikacija, da, najavili smo je, da se razumijemo, najavili smo to kao temu i rekli, taj izraz upotrijebili, da nam se sviđa onako deratifikacija, iz jednog jednostavnog razloga, zato što Istanbulska konvencija, barem kad je u pitanju hrvatski medijski prostor, se odnosi na dvije glavne stvari. Jedna je zaštita prava žena, što smo odmah prilikom izjašnjavanja o deratifikaciji istaknuli. Prava žena, nešto što je neupitno, što na čemu možemo samo raditi da to ta prava budu što izraženija, naravno u granicama normalnog, ali u punom smislu zapravo bez dileme da trebamo učiniti sve i hoćemo učiniti sve da žene apsolutno budu zaštićene u bilo kojem smislu. Jednako kao i bilo ko drugi, djeca, svi naši građani, ali ne želimo opet podleći globalističkim forama i tezama iz aspekta femicida i ne znam kakvih teza, za nas je ljudski život ultimativna vrijednost i tu je točka. Znači, bilo tko tko ugrožava, ne da Bože pomisli, neće život oduzeti ili mu nauditi, jasno je da tu moraju biti maksimalno rigorozne kazne i tu nema uopće dileme, tu je točka za nas i to vam je jasno na kraju, evo ovo što sam pričao cijelo vrijeme o herojima i o Domovinskom ratu, to je zapravo ta linija, neka hrvatska tradicionalna linija. I tu je zadnji tko nam treba nekakav greviju i nekakav Istanbul da nas uči o tome što je sigurnost i kako se treba ophoditi prema obitelji, obiteljskim vrijednostima, ženama itd. S druge strane, jedan velik dio Istanbulske konvencije je rodna ideologija gdje nas apsolutno ne zanima ambijent koji negira ulogu muškarca i žene, odnosno majke i oca. Dakle, temeljnih vrijednosti svake tradicionalne obitelji, derivati njih 60, 80, 100 koliko je između dva spola. Problemi koji se iz te stupidne ideologije javljaju s problemima pojave trudnoća u ženskim odjelima zatvora u Engleskoj, gdje se eto muškarac u jednom odlučio osjećati ko žena pa je primljen u ženski odjel pa eto njih par ostalo trudno, ili situacija sa američkim plivačem na sveučilišnom prvenstvu SAD-a gdje je tip 400 i neki na rang ljestvici za plivače, ali onda odluči postati žena i ovoga odjednom je prvi. Znači, apsolutno jedan čisti idiotizam na koji pristat nećemo, ne možemo, ne zato što nismo za novo, ne zato što nismo inventivni, nego zato što ne želimo odustati od onoga provjerenoga, a što se reflektira na utjecaje naše djece, naših žena, naših obitelji, naših društva. Tako da, što se tiče, dakle, rodne ideologije, apsolutno nula tolerancija za te stvari. Mislimo da svako onaj tko ne zna jel bi se utorak osjećao kao muškarac ili kao žena, treba posjetiti neke druge institucije i za to ne trebaju nikakve konvencije, niti zakone, niti pravila. A ko radi i što radi u sva četiri zida, nas se apsolutno ne tiče, za to imamo dovoljno razumijevanja, dokle god se to ne tiče sloboda nekog drugoga, dokle god taj neko drugi ne mora snositi posljedice tih širokih prava i sloboda koji se pokušavaju nametnuti. Tako da evo, što se tiče deratifikacije, jasno je, mislim, bilo kom ko prati to, to je otprilike dokument koji ili prihvaćaš ili ne prihvaćaš u cijelosti. Dakle, jasna je stvar da mi apsolutno na tragu ove svega što sam rekao ne kanimo biti dio te priče i to bi uklonili momentalno, jer s druge strane grevio, dakle organizacija osmišljena da provjerava stupanj provodivosti i savjetuje nas po pitanju realizacije Istanbulske konvencije, je jasno da su to ekipa koju financira Soros i Otvoreno društvo, da to guraju nekakve EU agende Brisela, za koje je opet Soros, koji su uništili jednu Švedsku, njenu sigurnost, koji evo u središtu tog Brisela europskog postoje kvartovi gdje policija dan danas ne može ući, i sada bi ti ljudi nas u Hrvatskoj koji se kitimo statusom najsigurnije zemlje Europske unije učili o pravima, slobodama i sigurnosti. Dakle, ovo su naši garanti sigurnosti, tako je bilo to nažalost kroz cijelu hrvatsku povijest i ne pada nam na pamet dozvoliti da nekim ljudima koji u tom nisu sudjelovali, koji u tom pojma nemaju, čiji su rezultati jako loši tamo gdje su primjenjivali njihove konvencije, zakone, ideologije, danas uče svom poslu i zapravo da nam mijenjaju naš duh i našu tradiciju.